Izu, a evo, jedan od njih je jučer, ja mislim i na ovoj lijepoj glavi do mene, par sjedih prouzročio. Riječ je o Lorenzo Musetiju koji je jučer držao šahu Novaka Đokovića i imao 2-0 u setovima u Parizu. Dečko koji ima 19 godina iz Italije, kao što je Arlen rekla, znamo svi koliko je nama Italija i italijanski tenisači bitni za uspješnost turnira. Ovo je nova mlada zvijezda koja vjerujem da će rasti kako i raste od kad smo zapravo i postigli dogovor s njim o njegovom, kažem, višegodišnjem sudjelovanju u Umagu. Drugo ime je na istom tragu i zapravo još godinu dana mlađi dečko, riječ je o Carlosu Alcarazu, dečku koji isto u Parizu imao jako zapažen nastup, prošao kvalifikacije i to vrlo uvjerljivo, ako se ne varam, izgubio 3 meča, samo 11 gemova. I nakon toga je prošao 2 kola, pobjedio recimo Nikoloza Basilašvilija u 3 seta, vrlo lagano, čovjeka koji ove godine ima, ako se ne varam, 2 ATP naslova. Sigurno će vam Goran moći reći više o njima i sigurno je njegova riječ puno, puno vrijednija od moje, ali ja mogu reći samo da te dečke jako dugo pratimo, jako dugo pokušavamo ovako nešto napraviti i vjerujem da za budućnost umaškog turnira i za sve ono što nas čeka ove, ali i svih godina koje slijede, će ti dogovori se pokazati kao nešto vrlo, vrlo, vrlo značajno. Pa prvo da vas sve pozdravim i drago mi da se opet družimo nakon godinu dana stanke. To znači da ćemo ove godine imati Umag, gledat ga, i zahvaljujem se Plavoj Laguni što se odlučio na taj korak. I ovako oficijalno da čestitam Tomislavu na njegovoj novoj ulozi. Čestitao sam mu prošle godine, ali nažalost ne znam, to bilo dobro što čestitam, još odmah se nešto desilo loše. A što se tiče igrača i ova dva mlada momka, jučer smo vidjeli jednoga kojeg ja pratim već dugo vremena, koji je bio i najbolji junior na svijetu i osvajač Australijan Opena juniorskog, pokazuje protiv Novaka nevjerovatan tenis. Nažalost nije mogao izdržati, još treba malo ovoga, malo ćemo možda Umagu dati malo pršuta da malo jača i da izdrži peti set, ali to je budućnost tenisa. I on i Carlos, i moram reći da je Umag godinama uvijek znao prepoznavati te mlade talente koji su na kraju postali prvi na svijetu, osvajači Grand Slamova, znači ako gledamo, bio je tu i Nadal, bio je tu i Djokovic, ako gledam i sebe, ja sam 90. krenija iz Umaga nekako, tako da tu je Umag možda jedan od vodećih turnira na svijetu koji prepoznaje te mlade talente i ovo nam je jedna sigurnost da ćemo kroz sljedeći 3-4 godine, ne znam koliko ih je Tomislav Leza, gledat vrhunski tenis, vrhunske mlade momke koji, znači, sljedeće godine će sigurno već jedan i drugi biti blizu 20-30 mista, a onda im je samo nebo granica. Tako da, što se tiče tenisa, bit će zanimljivo, kao i uvijek, puno iznenađenja, puno dobrog tenisa i ja se nadam da će to moći publika popratiti, ovisi koliko će dozvoliti. Koliko će mu biti dozvoljeno da dođe, ali sve u svemu, ja mislim da se nadamo dobrom i uspješnom turniru.